Željena i drvo. O ne! Pomislila je Željena kada iz dubokog sna probudio udaljen, ali jasan zvuk motorne testere. Izgleda da su njeni mama i tata juče s pravom bili zabrinuti kada su razgovarali o tome da bi stari sportski centar, nedaleko od njihovog stana, mogao biti srušen i da bi na njegovom mjestu trebalo da nikne veliki supermarket ili još jedna dosadna stambena zgrada. Željena je iskočila iz kreveta, pojurila ka prozoru sa užasnim osjećajem da je zakasnila. Licem se skoro zalijepila za staklo, žureći da vidi odakle potiče zvuk koji je probudio. Samo ne nju, pomislila je Željena dok je rukama sve čvršće stezala prozorsko okno. U tom trenutku čovjek u odijelu je prstom pokazao na visoku jelku u centralnom dijelu dvorišta. Željena se sva skamenila. Prema pokretima ruku shvatila je da čovjek u odijelu daje uputstva radniku da posječe drvo. Raskošnu staru jelku, čije su guste tamno-zelene grane dodirivale zemlju i pravile skrovište za pse lutalice i usamljenu djecu kao što je bila ona. Kada se prije 3 godine doselila u kraj, mama joj je obećala da će brzo pronaći nove drugare. Dobre poput onih koje je ostavila u malom gradu iz kojeg je došla. Ali to se nije dogodilo. Djeca ovdje djelovala su joj bučno i grubo i Željena se nikad nije osjetila dobrodošlo. Zato je često sama lutala oko zgrada i tražila mjesto na kome će se skloniti, dok ne prođe taman toliko vremena da je mama ne pita zašto se tako rano vratila kući. Jednoga dana, dok je po običaju šetala sama po kraju, pažnju je privukla predivna visoka jelka u dvorištu sportskog centra. Bez razmišljanja joj je prišla, razgrnula grane i uvukla se do samog stabla. Zemlja je bila prekrivena mirisnim iglicama na kojima se moglo udobno sjesti. Zraci sunca su tek tu i tamo padali nježno na mnoštvo šišarki koje su se tu sakrile. Željena ih je sakupila, poređala u krug i sa njima se od tad skoro svakog dana igrala i razgovarala o svemu što ju je mučilo. A sada je gledala kroz prozor kako se neki nepoznati ljudi spremaju da unište njeno jedino skrovište. Brzo se obukla, bez daha istrčala iz stana. Za njom je ostala mama da je zabrinuto doziva, ne shvatajući šta se događa. Željena je čupava od spavanja, izbečena od straha, utrčala u dvorište i povikala: ne, ne smijete, to je moje drvo, moje drugarice su unutra. Svi su se učutali dok je Željena plakala sve glasnije i molila ih da ne sjeku njeno drvo. Čovjek u odijelu je prišao, sagao se do visine njenih uplakanih očiju i brižno je pitao: šta se događa, malena? Pa zašto si se tako uznemirila? Vi ste zli, ne smijete da posjećate jelku i ne smijete da ih povrijedite, uzviknula je Željena. Pa koga da povrijedimo? Zbunjeno upitao čovjek u odijelu. Pa moje drugarice, one tu žive. Drugarice? Još se više zbunio čovjek u odijelu. Željena je bez riječi, brišući nos rukavom, razgrnula guste grane i nestala u njima. Zavladala je tišina. Svi su netremice gledali u Željenu kada se ponovo pojavila sa naručjem punim šišarki. Šišarke su imale haljinice, mašnice, kosu napravljenu od šarenog konca. Željena je čučnula, nježno je spustila šišarke pred radnike i redom ih predstavljala jednu po jednu. Ovu sam nazvala Olga, to mi je najbolja drugarica. Olga super preskače vijaču. Ovo je Danica, ona trči brže od svih. Evo je vide, ona nas uvijek zasmijava, a Milka, kako Milica lijepo pjeva. A onda Ana koja divno crta, Tatjana je najhrabrija, ona nas kad padne mrak, ona nas sve prati kući. Ovo su Iva, Katarina, Maša, Vjera, vi ne znate kako su sve one dobre. I ovo je naša jelka i samo tu možemo i dalje da se družimo i ne smijete je posjeći. Tihim, plačnim glasom je izgovorila Željena i skrušeno sjela u prašinu kao da se predaje. Još neko vrijeme su ljudi oko nje stajali u tišini, a onda je čovjek u odijelu prišao Željenoj i rekao: ti si veoma hrabra djevojčica. Podsjećaš me na moju ćerku. Ona se zove Nađa i ne smijem ni da pomislim šta bi Nađa mislila o meni kada bih to uradio.
Željena iznenađeno podigla pogled i bez riječi pogledala čovjeka u odijelu. Jedan za drugim radnici su se pridruživali. Pa ja ne smijem ni da pomislim šta bi meni rekla moja ćerka Jana. Oho, ja o Teodori neću ni da pričam. O, kako bi se moja Aleksandra rastužila. I Željena je polako ustala sa zemlje, disala ubrzano, a oči su joj se širile u nevjerici. Stvarno ga nećete posjeći? Pa kako bismo mogli kad ti toliko znači? I kad si imala hrabrosti da dođeš i da ga tako srčano braniš, ti si veoma posebna djevojčica i zbog tebe ćemo napraviti novi plan i sačuvati drvo. To će biti najljepša zgrada sa najvećim drvetom u dvorištu. Od sreće Željena je počela da poskakuje. Redom je išla i grlila sve radnike, a najjače je zagrila čovjeka u odijelu. Tokom cijele naredne godine Željena je redovno obilazila gradilište i pomagala i čuvala svoje drvo. Ali više nije bila sama. Čovjek u odijelu i ostali radnici su veoma često dovodili svoje ćerke na posao. Pa je Željena stekla nove sjajne drugarice. Na kraju godine sve su se djevojčice sa svojim porodicama uselile u predivnu novu zgradu. Tu su rasle, učile, pjevale, igrale se. Tu su dočekali svoju prvu zajedničku novu godinu. Rano ujutro, 31. decembra, su izašle napolje i čitav dan provele ukrašavajući jelku nakitom koju su same napravile. Te večeri, tačno u ponoć, ispred lijepe nove zgrade, ponosno je zablistalo veliko drvo, obasjano hrabrošću, ljubavlju i prijateljstvom. Bila je to najljepša jelka na svijetu.